Pjegica zvijezdica, napisala Lea Labaš. Kad sam bila sasvim mala, zvijezda je na moj nosić pala. Kad sam bila malo veća, pala je zvijezda druga i treća. Zbog njih su me svi pjegica zvali, da su to zvijezde nisu znali. U čudu su me gledale bake i tete, mačke, psi i ptice koje lete. U vrtiću sam jedina imala sreće, da me krase pjegice manje i veće. Voljela sam biti drugčija od svih, jedina pjegica na stotinu njih. Kad god je zvijezda nebom lutala, ja sam pod tamno nebo stala i čekala da padnu dvije, tri, na moj nos, lice, bradu i oči. U školi su mnogi htjeli kao ja imati nos pun pjegica, ali ne može svatko loviti zvijezde koje se noću na nebu gnijezde. Da sam čudna, bilo je lakše reći, jer ipak se samo nekima posreći, da njihov nos i cijelo lice krase zvijezde padalice. Mama, tata, baka i bratić najviše su voljeli moj pjegavi nosić. Svima su pričali kako sam ja u cijeloj obitelji najposebnija. Nikome nije bilo jasno što radim budno tako kasno. A kad su sva druga djeca spavala, ja sam na prozoru zvijezde čekala. I nikad nisam otkrila tajnu da lovim svaku zvijezdu sjajnu, jer tada bi svi bili kao ja, posebna pjegica zvijezdica. Čiča Miča, gotova je priča. Današnju priču čitao Šime.